A počeli smo, to je kao i sve što bi htio reći točno kako je bilo, duga priča. Ali ukratko, ti znaš Dobroslava. Dobroslav je u neko doba Aikido društva Zagreb imao po meni ono što se zove pasivni marketing. Pasivni marketing promocija Aikida. Znači, to je izgledalo tako da je na Cvjetnom trgu u Zagrebu stajao kao nekakav ovako trokut, kao neki, kako se to zove, ne baner, ali znaš šta mislim. Ne? I on je samo stajao pored toga, to je taj pasivni dio, a svijet je prolazio. I koga je zanimao Aikido, taj je morao prići njemu i tom tronošcu, postaviti pitanje koje želi i dobiti odgovor i letak. I to je to. I ja sam isto tako šetao Zagrebom, vidio Dobroslava i odlučio sam da nekako prikrijem da ja kao nešto vježbam borilačke vještine i tako. I postaviti mu par kao zguljenih pitanja da ga testiram. Ne? I on je toliko dobro odgovorio da su meni ti njegovi odgovori na ta moja stupidna pitanja ostali onako, baš su se urezali. I točno se sjećam da sam tada mislio kako je lijepo da u borilačkim vještinama postoje ovakvi ljudi. I kako je nevjerovatno da u borilačkim vještinama postoje ljudi koji mogu dati takve odgovore kao što mi on dao. Ne? I onda nekoliko godina kasnije, kad sam se vratio u Pulu, nazvao sam Dobroslava, imao sam njegov broj jer sam uzeo taj letak i zamolio ga da nam pomognu u Istri pokrenuti Aikido. I on je rekao nema problema, sve je moguće, prostorno-vremenske distance nisu problem, tako nešto je rekao. I poslao je Marijana u Pulu da održi prvi seminar. Marijan je došao i mi smo ga snimili kamerom kako radi 5. Q, tehnike za 5. Q, Kokyu-nage, osnova čovječnosti, što kaže sensei. I onda smo pomalo vježbali te tehnike i ljudi su dolazili, pa je Marijan došao na zimu, pa smo snimili tehnike za 4. Q, pa su neki drugi ljudi dolazili, pa je došao na proljeće, pa smo snimili tehnike za 3. Q i tako smo snimali, učili, ljudi su dolazili, odlazili i sad smo tu gdje jesmo. Tako nekako. Inače, to kad kažeš 10 godina, to se sad čini kao 10 godina, nekakva značajna brojka. Međutim, za Aikido zaista nije. 10 godina je stvarno, ne da nije ništa, nego to je malo. Naprimjer, Stane, jedan od mojih Aikido uzora, ljubljanski majstor Ki Aikida. On je Petar Stena slovenskog Ki Aikida. Znači, na njemu je... On je čovjek koji je sensei Shigasakija doveo na, ajmo reći, područje tada bivše Jugoslavije. Uglavnom, Stane vježba Aikido 40 godina. I uvijek se sjetim kako mi jednom rekao, kad sam ga pitao kako mu je bilo u Japanu. U nekom trenutku su, ne znam koliko, mjeseci ili možda čak i godina skupljali novce da njihov glavni trener Stane ide u Japan. Ne, da imaju nekog svog tamo, da vidi malo kako izgleda, kod Toheja još. Ne. I Stane otiđe kod Toheja i 3 tjedna je bio u, ne znam kako se zove, taj centralni Ki dojo ili šta već, institut za istraživanje Kija ili šta već. Ne. I vrati se Stane nakon 3 tjedna i ljudi pitaju kako je bilo. Ne. A Stane je 3 tjedna radio Ki disanje. 3 tjedna uglavnom Ki disanje. Ne, šta ćeš reći, bio sam u Japanu i 3 tjedna sam udisao na nos i izdisao na usta. Ne. Ali dobro, uglavnom kad sam ga ja pitao malo detaljnije, pa ovo pa ono, on je rekao nešto malo više o tome, ali na kraju je zaključio, ali bez neke šale.
Kaže, šta sam onda mogao znati? Pa onda sam vježbao možda nekih 15 godina. Tako da u tom smislu ovih naših pulskih 10 godina zaista to je tako. Ako se aikido može usporediti sa životom, mislim sa ljudskim životom, onda je 10 godina, to je to. Nekakav, niti predpubertet još nije počeo. Ne. Pa gledaj, aikido je u nekom trenutku jako lijepo vježbati. I aikido zapravo ne nosi frustraciju početničku koja je možda karakteristična za neke druge vještine. Znači ti od prvog dana možeš uživati u vježbanju i možeš primijeniti aikido u svom svakodnevnom životu. Znači, šta znači primijeniti aikido u svom svakodnevnom životu? To ne znači ići po cesti i da te neko napadne i ti primijeniš aikido, nego taj jedan pristup da malo te brige, ta anksioznost, taj neki tremor, malo ili puno, koliko možeš, ili barem za trenutak, odguraš od sebe. I da zaista možeš uživati u životu onakav kakav je. Neovisno o svojoj poziciji, o kretanjima, političko-društvenim kretanjima. I ta jedna ljepota življenja koja se isprepliče sa tatamijem i van tatamija je ono što je barem meni lijepo u aikidu. Ne? Sada, vjerovatno nije potrebno znati puno tehničkih detalja da bi čovjek radio ovo o čemu govorim. Ne. Međutim, kada imaš senseja, kao što je na primjer Yoshigasaki, onda ti fini tehnički detalji koji čine neku tehniku su na jedan čudestan način povezani sa tvojom sposobnošću da se više opustiš u svom svakodnevnom životu. I možda za sebe i za druge postaneš lakša i ugodnija osoba. Ne, i to je u stvari jako puno. Ne. S jedne strane proučavaš vještinu kao takvu uz pomoć učitelja, a s druge strane imaš svoj život i isto tako proučavaš neke detalje koji mijenjaju situaciju kakva je. Ne. Mogu biti mali detalji od toga kako ćeš složiti čarape u svojoj ladici ili kako ćeš odložiti ručnik. Ne, razumiješ što hoću reći? Ne. Ta jedna veza između aikida i svakodnevice je ono što je meni lijepo. Ne. A kao vještina, kada gledaš strukturu kretanja, fluidnost tehnika aikida na nekom višem nivou i to nešto da ga je jako lijepo, da je ponekad jako lijepo gledati kako neko radi aikido. Ako makneš na stranu misli tipa da li to radi ako te napadne neko ovako ili onako, samo gledaš kao art, kao jedan izražaj koji čovjek može dati. Ne. Ja zaista mislim da je teško naći vještinu koja bi se usporedila sa ljepotom aikida. Možda i najviše zbog toga što je onaj koji napada, uke, je isto jako harmoničan. Što je skoro pa jedinstveno. Jer obično imaš napad i nekakvu obranu i nekakvog pobjednika. Ne, u aikidu to nije baš tako. Ne. Ponekada je, barem meni, jako lijepo gledati kad neko radi dobar u kemi. Nisam siguran da li mi je ljepše gledati njega ili Nagea. Di ćeš to naći? To je kao da kažeš da je u boksu jednako lijepo gledati nekoga koji dobije upravo nokaut kao i onoga koji je izveo jedan dobar udarac. Nije, ne. Uvijek je onaj tamo ljepši. Ne. Dođo, mjesto vježbanja puta. To mi je uvijek dobro zvučalo. Nekako u drugim borilačkim vještinama koje sam vježbao, nikada se nije govorilo o tom mjestu gdje se to vježba. To se uopće nije spominjalo. To je bila nekakva dvorana ili neki prostor vani. Na neki način ni u karateu, tekvondou, kamoli ovim nekim sportovima, hrvanje ili boks i šta ja znam, nije bilo tog koncepta mjesto gdje se vježba. Ne.
I to mi je zapravo super jer dođo na taj način ima taj jedan možda religijski poveznicu sa načinom na koji se na to gleda u religiji, kao hram ili džamija ili crkva ili možda ašram iz jogijske tradicije. Znači neko mjesto gdje se ti dolaziš pročistiti mentalno i fizički. I onda u tom smislu dođo postaje mjesto čišćenja, dovođenja u red nas kao osoba. Ovaj naš dođo je zgodno ispao zato što ima ulaz sa zapada, a to je po tim nekakvim opisima kako bi trebalo dođo napraviti korektno, zato što ti kada uđeš u dođo sa zapadne strane, onda stvarno i simbolično sunce je iza tebe, sunce zalazi na zapadu. Što znači da ti okrećeš leđa tamnim sljedbama, ne želiš imati posla sa time i okrećeš se prema istoku gdje sunce izlazi, gdje ta svjetlost svijesti, znanja, čistoće, života izlazi. Nama je sasvim ok ispalo da nam je dođo na taj način. I još nešto, dođo je na broju 19. A 19 je, znači postoji Ichikukai dođo. Ichikukai znači društvo 19. Društvo 19. po Teshu Yamaoki. Teshu Yamaoka je bio poznati mačevac koji je umro na 19. dan u mjesecu. I on je za svoje mačevaoce iz drevne Shinto religije uzeo tehniku koju mi radimo Toho Kami Emi Tame. I onda je Tohei, sensei našeg senseja, otišao u Ichikukai dođo i on je od tamo metodu Toho Kami Emi Tame, metodu čišćenja, misogija, stavio u Ki-Aikido koji vježbamo. Uglavnom, taj Ichikukai je društvo 19. a ono što želim reći je da naš dođo ima još jednu zgodnu povoljnu okolnost, a to je da je na broju 19 i ulaz je sa zapadne strane. A druge stvari nisu tako povoljne kao ovi mravi koji dolaze. Gospođa D koja je radila ovaj zen vrt gdje ja sjedim i rekla: ajme Roberte, mravi su vam napali kuću. To je sigurno nekakav znak, nisam sigurna kakav je to znak, ali neki znak je kad vam mravi napadnu kuću. Tako da, možda i to povoljan znak.